eku urus turisas ansus raido, kenan gebo vunjo, hagalas Nautiz, isa jera, eikvas perto algis sovilo, tivas, berkana ekvas manas, lagu zingvas dagas otila. Dobrodošao u Atma podcast. Još bolje vas runski našao. <laughs> Što je to bilo? A, pa ovo je bila zaštita koja se radi, ko možeš raditi sa runama. Znači izgovarajući rune oko svoga tijela, subtilnog tijela, oko svoga doma ili u prostora. Mm -hmm. U prostoru u kojem se nalazi, ali naravno e, nakon izgovaranja tih runa lijepo je napraviti i e, torov čekić. Znači posebnu, posebnu zaštitu koja još ide uz to zato što rune kao jedan od najstarijih i najmoćnijih načina i prorokovanja, predskazivanja i govora o prošlosti, sadašnjosti i budućnosti izrazito su moćan, moćno oružje za zaštitu, izradu talismana i razni vrsti djelatnosti, da tako kažemo, staroga doba koje nam omogućavaju jednu drugačiju kvalitetu način života, jedan drugačiji, drugačiji način razmišljanja u odnosu između duše, Boga i prirode. Ja samo znam da je zvučalo ono fantastično moćno, baš sam osjetila tu energiju, na koju je jer ratni Onaj čpuri. moj štap nisam uzeo. Aj, drugi put mi moraš doći sa štapom, ono. i neka krabulja, nešto, ono. Uh. <laughs> ne šalu nastrano, ovaj, ovo je udarilo tonu u današnji podcast, taj Paramananda, naš redovni gost. A moram ponoviti opet čime se sve baviš. Duhovni savjetnik, praktikant vedske mudrosti, predavač kongregacijski, bramanski svečenik, munajki šaman, majstor rejkija i tarota, praktikant hermetičkih znanosti, gnoze i mističnog znanja galaktičkih maja i runa joge. Jel' tako? Runa joge. A da, postoji runa joge, Ovoga postoji baš joga. Postoje mudre rune, nisam stigao pojesti baderu, pojesti ću poslije, nema. neće ti nikak mislio, mislio sam da ću biti brži od, od tvog uvoda. Ima nja još, čekaj, čekaj. Znači, uh, to sam zaborala, ajmo još Majstor iza rune, vidiš. Mene isto rune jako intrigiraju i čak sam evo obukla jednu prikladnu majicu, jer ovo ovaj neka poznata runa, to prepoznaje koja je to runa. Ili ovo nešto onako, fake. <laughs> Nije, ima tu svega. Svastika. Ima svega i svačega. Imam tu, imam Torov Čekić. U principu to je ka svastika, ali tako? Ili Torov Čekić i svastika, ali to je slično nešto? Torov Čekić i svastika? Nekako izgledao mi slično. Pa kad gledaš, Torov Čekić i svastika nisu, nisu jedno te isto. Ne, mm -hmm. postoji, postoji, znu, postoji znak e, svetih runa, koji izgleda poput, uh, poput Svastika, ali nije to Čekić. Onda sam, sam gledala Čekic. očito nešto drugo. Ono, kad sam danas proučavala rune za ovaj podcast, onda ja gleda vidi, piše torov Čekić, meni zla kao Svastika. Nemam ono, pojma. Valjda, valjda ima više tih vrsta runa. U svakom slučaju, ono o čemu ćemo mi... Jespo, uh, er. <laughs> Jesam. <laughs> ono o čemu ćemo mi, dragi gledatelji, danas pričati su uh, dvije teme. U prvom dijelu podcasta ćemo pričati o runama, a u drugom dijelu ćemo pričati o i Chingu ili knjizi promjene, drevnoj kineskoj knjizi mudrosti. Neki kažu da je nastala, da je napisana od više autora još prije 3000 godina. Ja vjerujem da je puno starija oba fenomenalna drevna sistema i divinacije i zaštite i savjetovanja duhovnog, znači vrlo, vrlo duboko idu obe te oblasti znanja. Mi ćemo se ovdje potruditi, još ti se potruditi da obradimo ovu temu iz neke ezoterijske, obredne, magijske strane, divinacijske strane, ali možda je malo se dotaknuti nekih povijesnih lingvističkih, kad pričamo o runama, ovaj, tema. Pa evo da ja e, ne e ono što sam, što sam našla što me je bilo jako zanimljivo je kao prema nekim znanstvenicima e, oni smatraju da su rune neka e, vrsta imitacije drevnog etrušćanskog pisma jel koje kao nije nikad odgonetnuto A, međutim neki smatraju da su ustvari ostaci nekog pra indoevropskog pisma znači ne zna se obavijene su velom tajne ne zna se točno podrijetlo Uh, samo znamo da imaju nekakvu nekaku, uh, magijsku simboliku. Ali nisu puko pismo, pu, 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 puka abeceda. Uh, ko, Što je ono što ti u stvari uh, znaš o, o, o runama, o njihovom metafizičkom porijeklu, što su i za što su se u principu one koristile najviše? Pa ovako gledaj, rune su u prvom redu jedan od značajnijih i dosta često, kao što se sama rekla, zastupljenih sistema divinacije zajedno sa tarotom i džingom spadaju među najstarije. Kao i svaki drugi sistem za divinaciju, opet u pitanju je skup simbola koji predstavljaju neku ruku, mapu čitavog univerzuma. Jer da bi, da bi mogla obaviti posao, pomoću njih se mora moći, da tako kažemo, definirati svako moguće stanje, svaka situacija. Sama riječ runa znači tajna ili misterij. Korijen je zapravo u toj njemačkoj riječi raunen ili runen. Znači rezati, oblikovati, dubiti. E sad gledaj, taj njihovo podrijetlo u istinu dolazi, mi imamo, mi imamo, starije pismo runa, imamo mlađe pismo runa, imamo runa iz srednjeg doba, srednjeg doba znači doba koji su obilježili baš ono vikinzi kao narod. neki od, od tih znakova bili su, upotrebljavani su i u drevnoj majanskoj kulturi, znači u, iz majanske kozmologije. Maje su isto na svoj određeni način ovoga poznavale, poznavale uh, rune, čak se mogu i recimo možeš uh, preko majanske kozmologije izračunati koja je tvoja runa mm. rođenja, rođenja, koja je runa bila, koja je runa tvoga života, <coughs> da tako kažemo. Ali, recimo, i u nekim starim egipatskim spisima pronađeni su hieroglifi, pronađeni su znakovi koji su izrazito slični, nisu isti, nisu identični, ali su jako slični, jako slični runama. Tako da, kad govorimo o runama, iako ih mi najviše povezujemo sa starogermanskom takozvanom mitologijom i sa nordijskim narodima, zapravo one su bile prisutne na određeni svoj način i u Indiji i bili su prisutni u Južnoj Americi, pogotovo u tom svijetu galaktičkih maja. Znači, mi imamo taj uh, uh, takozvani stari uh, futar, rune se dijele na stari futar, na mlađi mm -hmm. futar. Uh, znači, to su imena runa koja su data na starom uh, njemačkom uh, jeziku i uglavnom najstariji oblik runa ima 24 simbola i onda su oni podijeljene u tri grupe. Ali se nazivaju futarh. Zašto? Fehu, Urus, Turisaz, Ansuz, Raido. Okay, mm -hmm. zato, zato su... ovoga, uh, futarhi jako su puno korištene zapravo u cijeloj, uh, cijeloj sjeverozapadnoj uh, Europi. U su jako moćne, volim raditi, uh, volim raditi sa runama jer uh, iako ih ja najviše volim a ako ćemo imati vremena dotaknut ćemo se kratko i toga ja ih zapravo najviše volim raditi u kombinaciji sa tarotom zato što svaka runa ima svoje mjesto u toj tarot, u, u toj tarot priči znači kada uzmemo određenu kartu tarota koja, koja ima tu svoju kombinaciju drveta života jel tako kabale Svaka tarot runa, svaka tarot je povezan, karta je povezana s određenom runom i obrnuto. A kada uzmeš tu kombinaciju, ti zapravo dobiješ jednu fantastičnu priču. Jer nikada, niti jedna divinacija, koliko god je ona moćna, meni je tarot glavna stvar s kom, s kom radim, tarot kabala i života. Ali kad god radim ili nekakvu provjeru ili želim napraviti nešto dodatno, to je nešto novo što recimo do sad nismo, nismo, nismo radili, ali smo se odlučili, Krišna Kata i ja da radimo, to je da uz to čitanje, uz čitanje Tarota dajemo i čitanje Runa. Zašto? Zato što one ponekad, iako mogu imati gotovo isto značenje u nečemu ili nekakvu astrološku poveznicu, kada uđeš dublje u njihovu energiju, u njihovu meditaciju, njihov rad, ona ti na dodatno, na dodatno na dodatnu situaciju daje potpuno nekakvo uh, drugačije, nekakvo novo svjetlo. Jel? Tako da, recimo, te uh, rune koje su se koristile i koriste Njemačka, Skandinavija, Velika Britanija i tako dalje, stare su ono, kao što si sama rekla, stare su tisućama godina. Da. Najmanje, tri, četiri godina su stare. Ako ne i stari, ali da. mi ne znamo u stvari otkad još oni iz drevne povijesti one, one vuku porijeklo da ja sam siguran hmm. da su još puno stari dobro, ja, znaš, je teško mi je govoriti zato što su različite interpretacije Jasne. i imaš recimo ljude koji se dugo godina bave runama i tako dalje, ali koji će ti reći da gle ali one to mm, imamo te i te izvore koji govore to i to, neko drugi će reći da, ali vidiš i ovo je tamo i tako dalje nisu to stvari koje su kontradiktorne nego jednostavno znaš, kao i kod tarota, povezuju se sa srednjim sa srednjim vijekom Venecijom, ne znam i tako dalje iz ovog tarota i onoga, ali mi vidimo da, dole, da su bile prisutne u Egiptu, mi vidimo da su bile prisutne na određeni način mm. u Indiji, mi vidimo da, da, da su da. bile prisutne da su došle iz te vetske kulture sunčeve dinastije, znači imaš tih izvora. Čak i prema nekim novim izvorima čak su nađene i u Rusiji, na primjer, ono, kao slavenski narodi drevni da su ih isto koristili. Pa da, mislim, povijest Slavena je isto to je... To je prav... polje, da, da. da prastara, prastara povijest, ali nekom očigledno jako ne smeta. odgovara, mm. nekom jako smeta da se jedna od velikih koljevki civilizacije tog znanja staroga da se je nalazila i na ovom području. Neko bi jako htio da ima ekskluzivu, mm -hmm. pa da sva ta stara plemena koja su bila u ovim dobima i odilira, i predilira i tako dalje i tako dalje da ih smjeste na brdoviti Balkan i onda stavi u neku konotaciju... Velike, da, velike, seobe. Do, do velike se. seobe i gastarbajterstva. Doselili se iz neke ono, da ne kažem čega, VKJ. Ja. Da. da, tako da evo recimo te rune, recimo u tom starom futarku obično imaš te podjele, imaš frejne rune sve to spada u one 24 mm. simbola. Znači imaš Freja i Frej su bogovi sreće, mira, plodnosti kao braća blizanci. Jel? Onda imaš Hagalazove rune koje je božanstvo, znači bog destrukcije bog destrukcije uništenja. To je neče moja runa životna. Aha, interesantno. <laughs> super, super cute. Da, ka, ali kad imaš, tu, kad imaš tu Hagalaz runu, to je dosta teška, intenzivna runa, to je kao kada kažeš rođen sam u godini plave u plave oluje, ako se sjećaš kad da, a ja sam rođen i u godini plave oluje. I još imam Pa ti Hagalaz. si epski, fatalan. <coughs> Ali nisam ja fatala, na ovaj svijet je fatala. <coughs> Tako da, Zato nam fatalni ljudi. <coughs> da, I imaš te ovoga, tireve ili torove rune jel je bog rata znači koji označava herojstvo požrtvovanost hrabrost žrtvuje svoju ruku da bi spasio druge bogove jel znači to je jedna jako moćna kombinacija, kombinacija runa koja onda zapravo ukazuje na njihovu iznimnu duhovnu duhovnu snagu koja obično počinje sa onom izvornom runom s kom sam ja i počeo u današnju zaštitu ovoga prostora jel, sa fehuom. Jel? Mm. Fehu koji označava bogatstvo zapravo stoka, obilje, plodnost, jel? onda nakon toga snaga. Jel? Onda imaš uruz. Uruz je bik. Jel? Isto jako moćna runa, runa komunikacija, posebno duhovna komunikacija, proširenje vidika, predstavlja Odina u stvari koji je, koji je visio na, na silu, znači na, na, tom, na, drvetu, na, drvetu, života. Inače, ovaj, ono što i mnogi ljudi ne znaju, koji se čak i bave proučavanjem runa, a to je da, recimo, sljedeća runa, znači imaš Fehurus Turisaz. Turisaz je runa zaštite, koja je izvanredna za zaštitu uh, uh, u, uh, u, crnoj magiji. Mm, zanimljivo, o da, smo imali jer, podcast nedavno. Da. da, Tur, tur je trn. A? Postoji, post, inače Turisac predstavlja cara u tarotu. A? Staza cadi, to je staza koja povezuje Neca, hije, Sod, Veneru i Mjesec. Znači, jako je dobra u borbi, uh, u, u borbi protiv džina. I ja sam imao baš iskustva kad sam radio sa jednom jako bliskom osobom koja je imala velikih problema sa crnom magijom. Onda, smo, onda sam primijetio kako je u radu sa, sa, tom runom kada se izgovara određenom vibracijom kroz određenu, kroz određenu meditaciju da radi takvim bićima izraziti strah, izraziti štetu. Mm -hmm. Tako da rune osim što, što nam služe i za liječenje, i divinacije, Predviđa, tako, mm -hmm. predviđanje i tako dalje Ovoga, Tu isto tako obavljaju e, jako dobar, mm, jako dobar i moćan, ovaj, a, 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 moćan proces Tako da imamo, dobro pričali smo nedavno o toj crnoj magiji Ne bi sad opet išao u tu temu naravno, ali baš kad... A, Mene je nekako život, moja životna situacija, neke stvari koje sam prolazio, baš su me dovele Do toga da, da, da svijet runa dosta povežem, jer sam bio u takvoj situaciji, da dosta povežem sa ovoga zaštitom I borbom Ako tako mogu reći, borbom jel, protiv a, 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 Takvih djelatnosti gdje se takve rune poput Turisa za Algiza I Sovilja, jel, onaj, Sovilja onaj S Mm -hmm. jel da, snaga da, da. Uh, ovoga, koje su jako učinkovite u borbi protiv uh, takvih bića takvih energija demonskih zlih bića i tako dalje da dok neki recimo šturo misle da je to samo neko pismo bilo ono, A je naravno to... da je bilo pismo sigurno da, da je bilo pismo ali ovoga. ne isklid, samo pismo <clears throat> ali nije bilo ali nije bilo i samo pismo jer ako se sjećaš kad smo se sreli ono štamp prošle godine na ljeto proljeće kad je ono bilo ja sam govorio malo o tom, o tom simbolizmu kad je bila vetska kultura i tako dalje pa sam onda rekao kako su u vrijeme u, u francuskoj su bili simbolisti i parnasovci jel mm -hmm. čitav mi imamo cijelu jednu kulturu cijelu jednu povijest ovoga, te simbolike koja jasno ukazuje, odnosno simbolisti su pokušali čitav svijet i svoju poeziju, svoj način razmišljanja dati kroz simbole. Njihovo smatranje života bilo je da nam simboli predstavljaju one stvari koje mi ne možemo samo tako lako jednostavno opisati ili predstaviti on je direktno ulaze u podsvijest. U stvari to su neki kao arhetipovi, kao vizualni prikaz nekakav. Čak možda i kao Tako je, on ima svoju energiju. Da, da, da On ima ovoga, on ima svoju energiju. Znaš, jer postoji čitava priča koja kaže kako je na početku vremena uh, u sredini prostora nalazio se jedan veliki ambis. Mm. Um, Maglen bezdan. Da. <laughs> uh, I uh, taj uh, ambis uh, nitko nije mogao nitko nije mogao spoznati koliko je dubok, koliko mu je namjena. I onda sjeverno od tog, od tog ambisa nalazio se jedan prostor koji se naziva Nifenheim. i to je zapravo carstvo tame, carstvo magle u čijem centru se nalazi nepresušni, nepresušni izvor, ili Hegelmer. Uh, on inače označava kao nekak, to je kao jedan ključali kotao uh, čije su vode uh, teške i opasne, duboke, a opisane su opet da su tekle u uh, 12 velikih tokova jel, koji se je zvao uh, Elivgar i te vode su došle onda do ivice ambisa i onda su se tamo počele stvrnjavati. Što je interesantno jer mi kada govorimo o padu duše kada govorimo o kreaciju, mi uvijek govorimo o nečemu što je jako subtilno mm -hmm. i onda poprima svoju formu pa Tako onda je. imamo jedan takav keter se božansku bustočku, triadu i onda kada se ona spušta, kada ona dolazi ovoga kako se spušta je ta svjesnost kako taj prolaz duše ovoga prelazi sa viših razina na nižih, on zapravo dolazi u to jedno polje u to jedno polje kristalizacije tako da, ovoga, e, e, tako da su se te vode strnjavale kao nekakav struja zraka koja bi dolazila do tih procjepa do ogromnih gromada leda koja bi, e, tada, koja bi onda nakon toga padale u ambis. to je ona naša ona, ona, ona vječita borba svjetla i tame kreiranja čitavog svemira čitavog kozmosa rune su toliko stare rune su mm. toliko moćne samo ih treba ovoga, treba ih znati jako dobro čitati, a proučavanje runa je zapravo jako povezano sa našim duhovnim životom, sa našom duhovnom praksom, kako mi doživljavamo a, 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 duhovnu praksu, znači to je opet nekakva čistoća života. Kako se ti u stvari ušao u taj svijet? Ko, ko te podučio o tom znanju o runama? Šta te zaintrigiralo u vezi runa? Gdje čovjek može učiti o runama? <laughs> Uh, pa sad postoje dosta, postoji dosta ljudi koji, koji, uče, koji uče o runama. Ima imaš u Švedskoj, u Engleskoj, ovdje na području Balkana. Postoje ljudi isto koji proučavaju uh, koji proučavaju rune i uh, runsku jogu. I sad svaki od njih ima nekakav svoj različiti princip, uh, ne princip, nego pristup i meni je sad teško govoriti znaš da li je šta je nešto više vjerodostano ili manje vjerodostano mm -hmm. definitivno da postoje ovoga učenje ja sam moj, moj put je bio više u Švedskoj, u Norveškoj mm -hmm. znači dok sam dobro dok sam kao mladi svećenik kao monah bio nisam baš imao puno vremena za proučavanje runa ali su tu bili zapravo ti duboki kontakti tamo 92. Mm -hmm. 93 a onda negdje povratkom ovoga u Hrvatsku, pa tamo negdje 98. 99. sam ih počeo, počeo sam ih više proučavati. Jednostavno sam vidio da, da u svijetu u kojem živimo mora postati nekakav princip, neko načelo koje nam, koje nam pomaže da oko sebe stvorimo jedan svijet, Idemo reći svijet zaštite, od, ovog, od ove tame, od ovog, od ovog zla U kojem živimo, a sa druge strane vidio sam da su rune kao simboli, kao znakovi svojoj dubokoj suštini a, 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 Povezani sa tom, idemo tako reći, povješću univerzuma, sa njegovom snagom Tako da svaka runa zapravo ima određenu energiju kojom mi možemo prizvat određena stanja određene snage određene moći možemo ajde idemo tako reći malo pod navodnicima preuzeti nekakvu kontrolu života u svoje ruke mislim ja znam na, znaš našu filozofiju mm -hmm. ovoga, da nismo niti kontrolori niti uživoci to jest ono što je direktno što je izvorno ovoga, ona apsolutna istina da ništa ne možemo ni kontrolirati niti uživati međutim ako osoba posjeduje određeno znanje Uh, može iskoristiti da tako kažemo uh, uh, sile prirode sile kozmosa kako bi unijela nekakav novi život, neku novu struju u svom životu, neku novu kvali kvalitetu jer kao i kod re remedija jel? Uh, znaš da ako, uh, ako je osoba bolesna, postoji lijek uh -huh. to što postoji lijek ne znači da će on uh, funkcionirati 100%, da će sve s njim biti uvijek, uh, da će biti savršen, ali on će napraviti nešto. Rune su takav, da tako kažemo, duhovni sistem znakova koji imaju toliko moćnu energiju koje nama mogu pomoći da mi preuzmemo onaj dio svoga života ili da uredimo onaj dio svoga života koji nam je i dozvoljen od samog Boga ili od samog, od samog kozmosa da napravimo neke stvari. Taj, taj princip postoji u veskoj kulturi, zar nije tako? tako je. Dođe pravopad i kaže... Uh, uh, pjevaju sve imena i plješi i mijenjaju se, mijenja se karma uh, tvoga, uh, tvoga života. Obilazi uh, tulasi uh, tula uh, možeš se osloboditi uh, sve moguće karme ovakve i onakve. Popiješ čaranamritu nema kraja koliko, uh, koliko se karme može očistiti s takvim dijelom i tako dalje. Tako da jedino što mi imamo ljude koji ne poznaju niti našu filozofiju, koji ne poznaju svoju vlastitu filozofiju i onda smatraju da su ovakve stvari uvijek... Pretjerivanja nekakva. Je... Ili pretjerivanje ili naprosto, ma to je karma kanda, od našu, šta je ovo, o, dobro, ovo je Da, put. da, nećemo, to je niže nešto, nećemo se To svići, je nešto ima. niže i tako dalje. Mi ali, samo naš... s Bogom komuniciramo, e, <laughs> direktno, da, da, A onda ta naša komunikacija završi, završi tako da, eto, ono, obilazimo iskonove hramove i radimo crnu magiju. <laughs> A reci mi, to završava na... duhovni život. Da, da, da. Recimo mi, ka, na koji način danas ljudi mogu imati dobrobit od runa? U kom obliku mi danas imamo te rune? Evo vidim da si donio i nekakve karte. E, e, I kako sve oni se mogu praktično koristiti? Kako možemo mi raditi s njima, eto, danas? Pa, gledaj ovako. A, ono, što, ono što je jako bitno za, za tu našu praksu sa runama, Uh, ja bih se samo jednu sekundu vratio uh, malo unatrag i rekao bih Odin, uh, kao božanstvo iako recimo mnogi Odina smatre u vrhovnim bogom, on je bog, jel, kreator svega, uh, po nekim atribucijama možemo reći da više odgovara opisu brame, jer je on taj koji kreira mm. čitav univerzum. Ja sad ne želim filozofirati o tome i spraviti nikakve religiozne rasprave. Uh, je li Odin ono pozicija Višnua ono što je bitno za razumijevanje za razumijevanje runa rečeno da je da je Odin uh, nije izgubio on je obično prikazano onako da ima povez oko oka da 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 uh, Odin nije izgubio oko u bici on ga je dao dobrovoljno dobrovoljno kako bi stekao uh, svoju čuvenu mudrost znači ima sad opet priča, postoji jedan u Midgardu, postoji jedan veliki bunar uh, kojeg čuva jedan veliki div, Mimir i tako dalje. I onda je Odin prošao, prišao je Mimiru i tražio da ga ovaj pusti da popije tu vodu iz, uh, u kojima se nalazi, u kojima, uh, iz koje on može vidjeti budućnost. Uh, Mimir je od Odina tražio za uzrat da mu, uh, da mu da oko i Odin je bez razmišljanja e, mu je dao oko. I sad kad recimo pogledamo tu žrtvu Odina, onda e, možemo ga vidjeti recimo u, u tarotu u, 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 liku obješenika. Netko tko vrši žrtvu, netko tko vrši askezu. Da, da. Znači, bez tog vršenja žrtve ili bez tog vršenja askeze mi ne možemo shvatiti zapravo rune ne možemo shvatiti njihovu energiju mora postati yoga mora postati vježba znači svaka ta runa mi ne moramo znati možda ok, postoje mudre rune imaju mudru imaju položaje tijela jel pa onda kad se digneš turi pa se ravno digneš pa onda staviš ovako ruku pa bi ta da. ruka je u obliku u obliku trna da, jel? staneš da. i onda izgovaraš ja onda imaš rune koje možeš izgovarati, znači samu riječ turisaz, a postoji opet način kako se izgovara ta runa kada se želi napraviti obrana ili nekakav napad, znači kada je njegova energija maksimalna i tako dalje. Znači, naš, duboka je filozofija, duboka je filozofija, mi kada gledamo rune i kada osjećamo tu njihovu energiju, mi ne možemo shvatiti rune ako ne radimo jogu. Zanimljivo. Ne možemo shvatiti rune ako ne radimo jogu. Znači, osoba bi trebala jer o čemu se radi? A, s obzirom da, su, da je energija runa da je jako moćna. Energije rune imaju vrlo jaku energiju. Mi ako nemamo barem do jedne određene granice, ako nemamo a, mir i harmoniju uma, ako nemamo a, a, usklađene koliko toliko te nekakve energije da nismo... Umaj tijela Umaj svega, tijela, je. znači ono nije sad da si neki ono parakselans i ogi rasturaš da, ono boli glavu. Ali da si u balansu. Tako je, ali da postoji barem do jedne određene granice, da postoji jedan balans a, kako misliš a, upotrijebiti tu energiju runa. Jer a, a, mi kada prizivamo rune, mi prizivamo određenu energiju. Ako ta energija ulazi u kaos, sada je pitanje koje je u nama pitanje je da li će ta energija proizvesti harmoniju ili će proizvesti, ili će proizvesti još više kaosa jer osoba ni ako osoba nije sposobna da meditira da radi pravilno jogu da bude skoncentrirana um, um, Recimo ti kada želiš ući duboko u energiju neke rune, onda možeš danima, čak i tjednima, ovisno koliko, koliko si eager da dobiješ to znanje i tu energiju, možeš meditirati na tu runu. Ja sam znao uzeti rune i onda staviti rune dok spavam preko noći ispod kreveta. I onda meditiraš na energiju, na energiju te rune. I u istinu vidiš nakon nekog vremena kako počinješ zapravo osjećati vibraciju te rune počinješ ju povezivati uh, sa stvarima oko sebi primjećivati ih tamo gdje ih do sada nikada nisi primjećivao i zapravo vidiš da u toj svetoj geometriji u toj svojoj okolini gdje, gdje ti, gdje ti uh, uh, prebivaš da je sve na neki način povezano sa tom, sa tom energijom ne? tako da uh, uh, ono što ja ovdje vidim kada govorimo, kada govorimo o runama da je najvažnija stvar da osoba pristane na određenu žrtvu, da osoba pristane na određenu askezu, da osoba pristane na određeni način života koji će zapravo njemu pomoći da shvati tu najdublju najdublju istinu jer jel u, u runi u, u, u germanskoj kulturi u starnourijskoj kulturi mi svi, ti isto imaš drvo života nemamo mi samo kabalističko drvo života majansko drvo života mi imamo i idgrasil, Jel, imamo znači to, a, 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 to runsko drvo života koje govori, a, a, koje govori o tome kako i na koji način da mi spoznamo sebe i da spoznamo svijet i prirodu oko sebe. Ali ljudi, stari germani i Nordici, bili su strašno povezani sa elementima prirode, znači sa zemljom, vodom, vatrom, zrakom, jer sve te rune imaju isto tako te elementalne, elementalne atribucije i mogli su se koristiti praktički za, za što si god htio. Zato, kad govorimo o runama, o proučavanju runa, ajmo prvo vidjeti kakav je naš unutarnji život. Znači prana jama, nekakve osnovne šamanske vježbe, naučiti raditi krug. Zato smo i počeli sa ovim, sa da, ovim krugom. Da. Jel, pa onda možemo napraviti torov zaštit, pa imamo zaštitu i tako dalje. Tako da život runa znači pardon, poznavanje runa zapravo znači živjeti, živjeti sa tim runama. Tako je to u stvari jedna je metoda duhovnog napretka na neki način. Sad kad se spomenuo i drvo života i moramo jednostavno mogućnosti rada s, s, runama su ogromne. Nisu samo ono, ja, ja, sam imala jednog frenda koji je doma stalno svaki dan po pet puta vadija rune i tarot. I onda bi se on sam bi kužio da radi krivo kaže, a ah, tarot se zeza sa mnom, rune se zeza sa mnom. Možeš ti stalno svaki dan 55 puta na isto pitanje otvara rune i tarot. Ono. Da, a... Mislim, to su neki simple, očiš, banalne situacije gdje ljudi danas onako jeftino, znaš, da. koriste se runama. A, jedna od stvari koji i ljudi rade grešku, e, to je da konstantno postavljaju jedna isto te ista pitanja. E sad, gledaj, e, postaviti jedno te isto pitanje u, u jednom kontekstu ne mora biti pogrešno, ali pitanje je našeg stava. Recimo ja kad sam prolazio jedan jako intenzivan, strašno intenzivan period u svome životu prije ne znam 20, ne znam koliko godina, Ovoga, Ja sam razgovarao o mom periodu u kojem se ja nalazim sa nekoliko duhovnih učitelja. Ali ja nisam išao sa stavom šta mi je on rekao da ja sad tražim nekoga ko će reći nešto meni što ja mislim da tako jest, pa ćeš mi potvrditi priču. Da, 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 da. Niti sam išao sa stavom idem ja to provjerit šta je on rekao je li to istina. Na taj način univerzum počinje slati sulude odgovore. Uh, ja znam točno kod nekih ljudi koji dođu to ja odmah vidim po, po njihovim pitanjima odnosno po devinaciji kada otvorim ja vidim da taj čovjek već pitao deset drugih ljudi i zapravo uopće me pita uopće ga ne interesira istina nego potvrda ono nekog našeg mm. onog što mi želimo čuti nekog našeg, nekog našeg stava onda recimo i žingu ti uh, se zna nerijetko desiti da, da dobiješ četvorku mladenačka ludost Hvala ja, ti, govori, gle, iako to nije jedino značenje, ali govori ono, gre, brate, pret... ovo nema smisla, arno, prestani non stop pitati jedno te isto. Znači, ako mi pitamo više puta e, e, slično ili jedno te isto pitanje, ako mi stvarno duboko u svome srcu želimo dobiti odgovor sa više razina i sa viših razina i na više različitih načina, da mi u svom životu stvarno stvorimo jednu pazlu, Jel, jedan mozaik svoga života onda si možemo dozvoliti onda, onda si možemo dozvoliti taj pristup ali da li mi imamo taj pristup ili onaj drugi pristup to je to je pitanje našeg srca to je nešto direktno to je naš to je nešto što jednostavno osoba sama mora osjetiti u svome, u svome srcu iako mm. ja vidim neki ljudi uopće toga nisu svjesni mm. a što ti klasična priča danas si učitelj guru jedina šansa drugi dan Jeste ste vi sigurni da to možete jel to baš tako Razumiješ? da da, da. to je naš to je, to je jednostavno znak to je jednostavno znak ljudi koji nisu koji nisu odlučili da stvarno dobiju istinu rune su prvenstveno namijenjene duhovnom radu rune jesu namijenjene divinacijama Oni jesu moćno divinacijsko sredstvo meni se strašno sviđu rune u kombinaciji sa Torotom, kao što sam rekao jer su mm. fantastične ali rune su ono duhovni rad baš ono osvještavanje svoga bića svoje duše u, u, u odnosu na prirodu na svemir na božanska bića koja nas okružuju uh, ili uh, boga kakav nam je već ne znam duhovni nadzor i ne znam i tako dalje, naprosto naša. namjenjene su zaštiti našeg bića životnog prostora, iscijeljivanju e, praktikanti recimo runskih vještina ne vjeruju da je budućnost fiksna Jel? ne vjeruju znači da se ne može promijeniti e, ti imaš taj najvažniji ili najmoćniji zakon hermetičkih znanosti kako je gore, tako je dole Enivaj, više put smo pričali o tome budi volja tvoja rune su sistem kako mi, te, kako mi stvari u svome životu možemo mijenjati ali uvijek ako želimo raditi na sebi uvijek ćemo reći ako je neka bude tako ako je dozvoljeno neka bude volja tvoja znači mi molimo ili boga ili boginju ili prirodu ili kome god već da se obraćamo naprosto ih molimo na taj način da nam dozvole da učinimo neku promjenu to postoji to postoji u vetskoj, kulturi, iako se to više, više, se referira znači, na tu karmakandu, na plodonosne, na plodonosne djelatnosti. Međutim, stih u, Bhagava, u Šimad mu kaže bolje je da netko, a, kako je karma, karma, karma samo vam, mokša kamal daradi, tivrena bhakti jogena, jađeta porušam param. Mm -hmm. Znači, čak i ako netko ima materijalnih želja, još uvijek je bolje da priđe Krišni, da priđe Bogu, i da ga zamoli za, da mu ispuni materijalne želje nego da misli da će sam doći do, do tog ostvarenja da, ne treba, da mu ne treba ni Bog, ni više bića, ni više sile, ni kozmos, svemir, niko. Jel, to ja mogu isključivo to ja mogu isključivo sam. Jer ljudsko biće je ekstremno ograničeno u, ovoga, u svojoj moći. Zato i postoji ta, ja sam, kako ću ne znam, za jedno dva mjeseca možda, vjerojatno ću opet prolaziti ovdje, pa ako bude vremena i prilike, možemo malo više popričati o talismanskoj magiji. Mnogi je osuđuju, mnogi je demoniziraju zato što je ne razumiju. Znači, naprosto jedan, kao jedan princip kako možemo kreirati svoju budućnost, svoj bolji život, učiniti nekakav boljitak u svom životu, prvenstveno spiritualno, jer rune su duhovan put. Ali one mogu pomoći i u masu drugih stvari. Da. A kako, evo, imaš li tu te karte? Da vidimo kako to izgleda. Možda možemo malo gledateljima pokazati. Izvući neku kartu. I na koji način se s njima radi? Kako ljudi doma mogu raditi s njima? Wow, o, kako su o, dobre! E, e, iskreno, iskreno kako ljudi mogu raditi s njima, o, malo ću biti isključive ako ne poznaju, ako ne poznaju tarot, kabalu, drvo života, astrološka atribucije i ako ne poznaju dobro rune, ne mogu raditi nikako. Nema nekog uputstva za upotrebu <laughs> kartama. <laughs> Uputstvo za upotrebu kad ne znaš što stvari, ne znači ništa. Jer, te, jer ga ti možeš interpretirati a, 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 kako god hoćeš. Ne? Koliko ima karata u špilu? Ovdje ima, a, ima 72 karte. Je li to neki standardni špil? Ih ima li ih više vrsta? Mislim, kako, kako to... Jel ima nekih špilova koji imaju, ne znam, više ili manje karate? Jel su uvijek isti simboli, uvijek iste karte? Jer znamo da ima tarota više, tot, tarot, ovaj, onaj. Jel tako ima i kod runa? Pa ne, gledaj, rune, rune imaš, imaš rune gdje se koriste 33 simbola, Aha. gdje se koriste 24 simbola. Negdje se rune ponavljaju u nekim, u nekim, atribucijama, ali recimo šta ja znam, ako imaš, evo da nađemo neku, neku kartu ovdje na, na početku, evo recimo imaš ludu ovdje je ona krasno prikazana vidiš kao nekakvog vikinga ovoga uz vepra inače je prikazan kao kako se zove pas kad ga imaš u Rider White ok, to je jedna posebna priča i sada kada vidiš kada vidiš ovoga kada vidiš ludu, ona će biti interpretirana na različit način. Međutim, luda u sebi posjeduje energiju, energiju jere. Jel? Znači, jera, runa, koja označava put, prolaženje kroz transformaciju. Jel? E sad, prolaženje kroz transformaciju traži balans. I sad da ti kada recimo proučavaš tu, tu kartu, ti znaš da... E, e, kada gledamo kada gledamo tot onda nam on objašnjava da je luda netkot koje, ko kosilazi iz tog iz tog duhovnog iz tog duhovnog svijeta i počinje kušati da tako kažemo nektar materijalne materijalne prirode, ali on je još uvijek prilično čist i nevin, on traži, on luta. Bog mu je dozvolio da naprosto uđe u materijalnu kreaciju, da on pokuša da biti Bog mm -hmm. ili da ju istraže, da, da. vidi. Jel? Naravno, gnostici će reći, oni će ga staviti skroz dole, ne stavljaju ga gore, mm. na drvo, na, na, na početak drvo života stavljuju ga na kraju i reći će samo budala želi zato ga zovemo eh? pa samo budala želi uživati u materijalnoj energiji. To je sad možda različita interpretacija, ali recimo ako mi znamo jogu Jere, ako mi znamo njenu energiju, ako mi znamo da je ovo put, da ovo nije samo put istraživanja, nego će Tjera doći i reći ali ovo je put transformacije, ovo je put uh, balansa, onda dobivamo još jedno jedno dodatno značenje jer ako mi znamo da je jera spojena s određenom planetom da ona ima da i, da ona ima određenu biljku da ima određeno svoje svoje ovoga drvo da ima svoj kristal i tako dalje recimo ti u jednoj takvoj malo obsežnoj analizi dobivaš još dobatne, da. dobivaš nekakve još detaljnije upute ovoga ili za nekakav određeni problem mm -hmm. uh, koji može biti vrlo specifičan, vrlo precizan ili može biti uh, vrlo općenit. Ili recimo imaš jednog interesantnog, ovdje imaš jednog interesantnog maga uh, uh, koji je Uh, malo je drugačije postavljeno, vidiš kako on važno drži prst uh, gore, pokazuje jednu nevjerovatnu, jednu moćnu snagu, obično mag ima dole, ja kontroliram elemente, znam kako se, kako se gospodari elementima, el, ima, ima ovaj položaj, položaj ruku, el, dok ti ovdje imaš uh, i jednog moćnog uh, maga sa, u, sa prstom, uh, sa prstom prema, uh, prema gore, koji gore ima isto tako i jednoga, jednoga pjetla. I ovaj pjetao kukuriče. Ovaj pjetao na njegovom, na njegovom ljevom ramenu, on kukuriče i govori mu šta? On je znak uništenja a vrlo interesantno recimo drugi kad gledaš druge karte nije da mag baš ima, nije da baš ima takvu atribuciju da. ali kada ga gledamo u kombinaciji sa runama šta mu govori ovaj peta onku kukuriće dolazi Zora, sad on radi cijeli šov tamo i kaže ej ali ajde se pripremi za Ragnarok. rok pripremi se za konačnu borbu tame i zla pripremi se zapravo za ne mora to biti apokalipsa kraj svijeta. Neka opet Ali pripremi, se, pripremi se za sve za, svoj, za svoj, ja, tako, Pripremi se. <laughs> za <osobu jer> apokalipsu. <laughs> o, sposobnosti, o sposobnosti tvog kontrola ume, uma, tvoje unutarnje harmonije, tvoga duhovnog znanja, sposobnosti da kontroliraš pod navodnicima, kontroliraš elemente materijalne prirode, znači da spoznaš duboku, uh, duboku snagu, duboku energiju uh, uh, materijalnih elemenata, a o tome ovisi tvoj daljnji duhovni napredak. Znači gdje ćeš krenuti, kuda ćeš, uh, kuda ćeš krenuti, kamo ideš i tako dalje i tako dalje. Ili recimo imaš tog, imaš tog famoznog, uh, imaš tog famoznog cara, ovdje jel, sa ovim turisazom, jel, sa tim moćnim znakom i obrane, i napada, i zaštite. Ali kada znamo, kada znamo cijelu filozofiju rune, turisaz, kada ti vičiš ono turs, energija obrane, energija napada, energija zaštite, ona dobiva jednu drugu notu, jer cara možemo, doživjeti on je institucija on je simbol oca on je simbol zakona on je simbol toga i toga i tako dalje međutim u ovim atribucijama još pogotovo kad ga idemo povezivati sa značenjem drveta života on ima, onda dobiva još jedan dublji, dublji smisao pa onda osoba može reći ok ne znam, napravim tu i tu analizu, tako i tako, po runama, šta još mogu napraviti dodatno za boljitak svoga života. Znači, ta runa, ako, da li mi je ta runa povoljna, ako mi je povoljna, kako je mogu iskoristiti, da li su to kristali, minerali, jesu li to biljke, jesu li trave, jesu li čajevi, jeli, mogu li izgovarati tu runu, raditi pozu sa tom runom, mudre, ovo ono, šta mogu učiniti da poboljšam da riješim neki problem ili da poboljšam kvalitetu svoga života i e, tako dalje i tako dalje ne kad govorimo o runama ono što bi ja mogao reći nekako s e, čim ja runa najviše povezujem e, ima jedna runa koja se zove Raido i ta runa zapravo znači putovanje istraživanje predavanje, strah, otpuštanje straha od kontrole. Rune su nešto što imaju i holistički princip. Znači, one mogu djelovati na sve dijelove našeg života, na sve aspekte našeg života. Tako da kad govorimo o runama, ono što smatram da je nekako najvažnije za njih, ako želimo naučiti rune ili ako želimo slušati značenje runa u njihovoj divinaciji, da se stvarno odlučimo na to putovanje. Putovanje znači prepustiti sebe, otpustiti sve strahove, kako bismo držali svoj život čvrsto pod kontrolom. Da dozvolimo zapravo ono što mi kažemo u vetskoj kulturi, da dozvolimo, damo šansu Bogu da postoji. Mm, izvrsno. Eh. Evo, da mi pređemo na našu drugu temu, a to je nešto s što, što, čime sam ja čak i sentimentalno vezana. Iđing, knjiga promjena. Mislim da je to bila jedna od prvih knjiga, uh, knjižica koju sam ja uzela uh, kad sam išla u srednju školu, knjiga divinacije, knjiga promjene. Uh, I onda uh, to se bacaju oni nekakvi novčići, štapići, šta je ono bilo, heksagram i sad mi sam je mozak sta. To mi je bilo toliko fascinantno, ja bi to dnevno po milijun puta, iako je pisalo. Pisalo je, nemojte previše, ali znaš, ono, znaš, ko će to u pubertetu zaustaviti, tu znati želju. Uh, možeš li ti nama reći što je to u stvari iđing i, i uh, koja je njegova namjena? Pa gledaj, u odnosu sa iđingom ti je isto kao i kod tarota i kao i kod runa. Znači, i kod kabale osoba treba ući u to oslobođena svih predrasuda. Mm. To je najvažnija stvar, ali sa poštovanjem. Jer to je znanje koje se stvarno prenosi uh, onima koji žele postati ili vjerodostojni učenici, uh, ne moraju biti učenici možda nekakvog specifičnog sistema, ali koji stvarno žele naučiti umjetnost o životu. Jer to je ono čemu nas u stvari Yi Jing uh, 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 uči. Uh, on nam daje mogućnost daje nam nekakvu priliku da tako kažemo da dođemo do uh, ili do osobe ili do sistema koji će nama stvarno otvoriti oči o nečemu o čemu smo možda samo mislili da znamo jer Yi Jing je izrastao naš i u mnogo čemu iz šamanske prakse proricanja. Mm -hmm. naš, jer iako on dolazi iz Mongolije zapravo ga se jako puno povezuje sa, uh, ovoga uh, sa Sibirom jer tamo je, tamo je bio, da tamo tako kažemo, kultura, imala je vrlo jaka šamanska kultura koja je napravila zapravo uh, uh, utjecaj ili bi mogli reći jedan međusoban utjecaj jer, jer se Sibir dole, taj dio se spaja sa sjeverom ili sjeverozapadom uh, Kine, tako mm. da je taj uh, utjecaj bio jako moćan zato što je to uh, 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 šaman bi došao postavio bi pitanje u trenutku koncentracije, on bi gledao ne znamu, kornjačin oklop uh, stari kornjačin oklop uh, koji bi se stavio u vatru i kad bi on prsnuo onda bi on došao i gledao te posekotine, tražio nagovišta odgovore i tako dalje. E sad na što nama izgleda, to ma, nama izgleda ono, ajme čovječ, o čemu priča. Da, vrhunsko prazno vjer je. Da, da. da vrhunsko prazno vrhunski ono, onaj glupizam. A, međutim, a, ne shvaćaju tu duboku a, filozofiju niti šamanizma, niti općenito opće, opće, kozmosa, jer ti u vedama imaš svaka životinja, sjećaš se da smo pričali o tome, svaka životinja ima nekakvu svoju poruku, ima neku tako je. svoju energiju, tako postoje znakovi, znakovi zašto se mm. negdje pojavljuje nešto i tako dalje, tako da recimo kada govorimo o, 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 o Yi Jingu uh, imaš tu Shao Jungovu numerologiju šljivinoga cvijeta Shao Jung je bio strašno moćan ovoga mudrac i onda bi on pričao jedanput je, jedan je pričao nekim mladićima došli su kod njega da im, da im se napravi ovaj, analiza da li će uspješno završiti svoje školovanje onda im je rekao da svi ćete uspješno završiti svoje školovanje završiti ovo ono i tako dalje i onda im je naredna tri sata pričao o svom imanju. Cijela povijest imanja, ljevo, desno, gore, dole su mislili ajme čovječe, ovoga, veliki majstor nam je postao senilan, pričao nam stvari koje uopće nisu bitne. Međutim, puno godina kasnije, kad, je Šao Jung već napustio tijelo, jedan od to trojice mladića postao sudac. A obitelj od Šao Junga je bila u nekakvom sudskom sporu, sa ljudima koji su im htjeli oteti njihovu zemlju njihovo imanje i tako dalje i onda sam osjetio sve što je on pričao o kompletnoj povijesti njihovog imanja doma obitelji i tako je znao da su oni stvarno posjednici te zemlje i tako dalje i presudio je u njihovu, u njihovu korist i tako su ljudi sačuvali zemlju ili recimo rekao je svojoj obitelji ne smijete nikad stavljati nikakve, nemojte stavljati nikakve vrijednosti sa mnom u grob kada umrem kad, sa mojim tijelom jel ja? I na taj način već je unaprijed preko Ji Jinga preskazao da će mu grob biti opljačka. Znači, ovoga, to je Shao Jung, dobro imamo mi i svog Junga i mi zapadnjaci imamo svog Junga. <laughs> imamo I mi svoga. imamo Junga i mi imamo Junga za, za, za svoju utrku, ali ok, ovaj Jung je nešto drugo. Uh, to su već Rudolfovi sinkroniciteti pa ćemo jednom popričati o tome, to je jedna fenomenalna stvar. Uh, dakle, Yi Jing je jedan takav sistem divinacije koji zapravo od nas zahtjeva da budemo jako otvoreni u srcu, jer Yi Jing će nam pomoći u jednoj fantastičnoj stvari, a to je da shvatimo najdublju harmoniju uh, najdublju harmoniju života, koliko je svaki aspekt našega života zapravo duboko povezan sa, uh, sa, sa, uh, sa kozmosom. Da, mene je fasciniralo kad sam proučavala malo danas i Jing. A, zapisala sam, kaže, tko svati prave principe i značenje promjene, promjene, Tko shvati zakone transformacije postaje gospodar svoje sudbine. Jer Yi Jing stalno hvali tu promjenu. A, govori nam da se pomirimo s promjenom. Da se ne hvatamo za ništa čvrsto. Tako? Tu vidimo ta yin-yang to, tu, tu neku uh, osobinu prihvaćanja uh, onoga što je jedino sigurno u ovoj kreaciji, a to je promjena. Pa je, Jer mi svi se želimo uvati čvrsto, da. neko sad bit će kako ja hoću i nek to potraje što duže, da. a svijet da. je samo ono, promjena. A, otac Peata, profesor Mihajlović, je, ovoga, je na, baš je lijepo rekao za Yi Jing, to je jedna filozofska mašina. Mm. Znaš, to je jedna filozofska miši, mašina i recimo kaže, kombinacija veliki... e, Da ti kažem, kad si reka mašina, kaže jeđenje je kombinacija matematičke pronicljivosti i psihološke intuicije. Da, zato imamo, zato imamo ovoga, u jeđingu, imaš, imaš te trigrame, imaš te heksagrame da. koji zapravo objašnjavaju uh, odnos e, e, energije neba, e, e, neba i zemlje. Znači imamo svoju intuiciju, Imamo, imamo ono što je suprotno svojoj intuiciji i zapravo mi konstantno imamo odabir kojim putem želimo ići. To, da, je, to, da, je, da. to je ta snaga, recimo, Lao Tse se bavio, on je uh, najviše se Kine, ali uh, uh, Konfucije se bavio uh, ovoga uh, čao, čak i Mao Cetung u doba kineske Zavis. revolucije. Uh, znači, uh, iako doduše u povijesti Kine. I Kina je imala više puta te izljeve izljeve ovoga, ne znam kako ću to nazvati, ali dobro recimo nečega, tri točkice, ovoga gdje su spaljivali i uništavali sve divinacijske sisteme, onako malo, onako malo zlu, zvuči onako na middle age. A, da, da, one su o, u, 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 u Jedini, zanosu, sistem, jedini izma, ne? Ne, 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 ovo je bilo još i puno prije, blokije. Baš, Aha, dobro, okay. baš i blizu srednjeg vijeka jedino doba, jedina divinacija koja nije bila zabranjena, ostao je Jing, zato je on danas ostao u ovom u ovom aspektu koji mi danas imamo, jer zapravo upravo je to ono što većina ljudi želi, znači da imaš imaš jedan sistem koji daje konkretne odgovore da. tamo gdje nas napušta racio, gdje mi jednostavno ne možemo, možemo shvatiti, e. ne možemo dalje, znači kuda, ali kažem za to treba biti stvarno Jel, otvorene neki put ljudima daš odgovor O, jako no, ne sam nezadovoljan <laughs> Nezadovoljan o, sam. <laughs> ovoga, Nisam ovo očekivao Šta ti ja mogu šta nisi očekivao i ko dala je lame Da ti radi divinaciju boga Ako nisi u stanju čuti odgovor iako, iako zapravo generalno Ljudi su većinom Jako prijemčivi da Dodobiju određeno Određeno znanje i na neki način Da mijenjaju svoj život Da, da napreduju ono što mi je bilo ludilo, e, vidio sam isto zapisala šta kažeš na ovo. Kaže, yi jing nam pomaže da na svjetlost dana iznesemo u nama već prisutne, ali prikrivene tendencije uma. Kako bismo sami odlučili i svjesno izabrali najbolji put djelovanja u potpunom skladu sa životnim okolnostima. Famozno. Da, zato što je to zapravo borba svijesti i, i, i podsvijesti. To je, mnogi da. umni praktičari su zapravo pokušali objasniti Uh, mehanizam, uh, mehanizam djelovanja uh, uh, i jinga ali naš i Ching je kao ta kako se, eto kako smo rekli filozofska ma uh, mašina ona održava taj jedan svijet jedan trenutak jedno pitanje koje je postavljeno u određenom trenutku i koje je bitno koje je ekstremno važno za ekstremno važno za nas. Znaš, ti kada gledaš te heksagrame, odnosno ovoga, cijeli, taj, cijeli taj sistem koji je ovdje, Aha, koji je ovdje stavljen je zapravo, je zapravo vrhunski fascinantan. Znači ti imaš ti imaš ovdje energije znači, koje su podijeljene u linije iako do duše, iskreno, svaka ova od linija predstavlja određenu doslovce dasku. Kao da imaš kao da imaš jednu gredu. Čak je Jung nakon na osnovu dugogodišnjeg izučavanja Yi Jinga došao do te kako bih rekao do te teorije sinkroniciteta koja je nama danas poznata, a to je da sve što se dešava u jednom trenutku ima i karakteristiku određenog trenutka i da je povezano neuzročno sa time znači ne mora postati nikakav za sve postoji razlog za sve postoji nekakav uzrok ali taj uzrok ne mora biti apsolut u svemu zato što naša transformacija ili naša promjena mijenja stvari koje e, u stvari u našem životu koje nas vode ka nekom određenom putu da napravimo, da napravimo istinsku promjenu. Samo osoba stvarno treba biti otvorena za to. Znači, da bi mi dobili nekakve točne odgovore, nama je jako bitno u Yijingu da imamo vrlo jasnu formulaciju pitanja. E, to, to sam te tila pitati. U čemu je baza? Pa gledaj, recimo, ne smijemo pitati stvari koje su Uh, uh, koje su jako dvosmislene. Mm -hmm. Da li ću biti bogat ili sretan. Mm. Da li ću biti bolestan? Pa mislim šta znači bolestan, od čega bolestan, kako bolestan? Znači, to su pitanja, sad ti možeš dobiti znaš, ono, 300 300 odgovora ili neki put ljudi pitaju da li da budem u vezi sa Ivanom, Markom ili, ili, Janko. ili Jankom. Ali <laughs> to, to nije jedno pitanje, to su tri no. pitanja. To je Ivan, to je Marko i to je Janko ili ne znam ko, Bobetko, razumiješ, tko mm -hmm. goda je. Jel? Znači, to nije jedno pitanje, to su tri pitanja u jednom. A sad mi sebi trebamo postaviti pitanje zašto ja želim zašto ja razmišljam o tri muškarce ili o tri žene ovoga, s kojima bih ja trebao ili mogao, mogao biti. Koja je svrha, koja je poanta moga, moga, pitanja? Znači, a ako bi na tako jedno formulirano pitanje dobili povoljan odgovor, da li bi to značilo da ćemo mi stvarno biti biti sretni. Nama postavlja ili recimo da li da, ili recimo imaš ovo pitanje da li da budem, da li da pristanem na prosidbu Marka. Mm -hmm. ali s markom sam već tri godine mm -hmm. pitanje je besmisleno jer si već jer si već u vezi što znači ono da li da pristanem na njegovo udvaranje ili ne znam da li da dam da li da pristanem da li da, da li da radim taj i taj posao radiš ga već deset godina znači pitanje nije postavljeno nije postavljeno ispravno. I onda kozmos jednostavno odgovara poneki put na specifično zbunjujuć način, jer smo mi zapravo sami zbunjeni po pitanju. Ono što osoba treba napraviti, što se recimo je meni Krišen ta često zna 10, to onako izgleda slatko i simpatično, a u jest, tođe osoba i kaže, oprostite, evo ja sam vam napisano A4 papir, pet ili petnaest rečenica, ja ne znam znam da želim nešto znati želim promjenu ali ne znam kako da formuliram pitanja i onda mi dođemo i formuliramo pitanje umjesto te osobe pošaljemo toj osobi i, i pitamo da li se slažeš sa tim pitanjem da li nešto treba promijeniti ili evo odgovor na tri pitanja pitanje tri, tri pitanja kako u pitanja i onda osoba na osnovu ne znam dva ili tri pitanja onda sebi pomogne kako da pita neke stvari jer pazi nije zbunjujuće što ljudi ne znaju postaviti pitanje. Da. Pitanje je samo iskrenosti. Što se kaže, kaže, ono pravilno da, pitanje po odgovora. Da, ne. kaže, ajme ljudi, ja stvarno ne znam, evo ovo i da. ovo me interesira. Da, da. Kako da ja postavim pitanje? Da li vi možete postaviti pitanje umjesto mene? Sad neko može reći, pa kako? Neće neko drugi postaviti pitanje umjesto tebe? Ne, to isto može biti ok. To isto može biti, a sama osoba treba biti iskrena. I reći, pomognite mi da dobijem odgovor na taj ta, i ta da, pitanja da, ili ovo je pitanje, tema da. moga života, možete li mi pomoći da pravilno formuliram uh, pitanja? Tako da u tom kontekstu Yi Jing nikada neće dati besmislen odgovor. Nećeš dobiti onu mladenačku uh, uh, ludilo, <laughs> Da, mladenačko ludilo. Zašto zapravo znači mladenačko ludilo? Imaš ili imaš lošeg učenika koji stalno postavlja ista pitanja ima, ili imaš lošeg učitelja koji stalno dozvoljava da budeš takav učeniku. Mm -hmm. Učenik, učitelj neki puta mora pustiti. Ili recimo odgovor može biti ne pravi od buhe. Od buhe slona. nemoj pravi slona. Jel? <laughs> tako da, besmisleno pitanje da li da putujem avionom ili vlakom. Mm -hmm. Znači, ako ne postojemo određeni razlog, zašto? Ono, bojimo se nečega i tako dalje. I tako znači, dalje. područja tema mogu biti sve. I ljubav, i posao, i duhovni razvoj. Znači, šta god čovjeka ono tišti, mori, zanima, može pitati. Jing I I zapravo nama daje savjet da li da nešto učinimo ili da nešto ne učinimo okay. A ako li, ili recimo što je interesantno kod Iđinga on će nam dati odgovor da li je to moralno mm. da li je to pravilno jer recimo neko dođe i kaže imam to i to pitanje trebam napraviti da li da napustim taj posao i sad sve atribucije mogu reći da trebaš napustiti taj posao, taj posao ne znam nije dobar za tebe ali recimo ta osoba možda nije došla i rekla ako ja napustim sada ovaj posao, pola firme odlazi k vragu jer da. ja napuštam posao usred projekta uh -huh. koji se ne bi trebao napustiti. To što je za mene dobro da ja napustim taj posao možda će biti onda dobro, bit će moralno, bit će karmički neopterećujuće da ja napustim taj posao nakon završenog projekta, a ne da projekt propadne i onda pola firme dobije otkaz razumiješ mm -hmm. Znači, to su tako nekakve stvari, iako sam ja sad navodim možda pitanje, primjere nekih pitanja koje su um, uh, uh, koja možda izgledaju trivialna, ali nisu, nisu zapravo trivialna. Bitna su, važna jer mi sa svojim odlukama utječemo na, ovoga, na, na živote drugih ljudi. Znači o čemu govori, Yijing? znači imamo nebo. Imamo majku, imamo kombinaciju neba i majke. Znači, šta mi radimo sa ovim, uh, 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 sa ovim divinacijama? Mi zapravo postavljamo sebi stazu, put. Da li ćemo slijediti tu gornju, da li ćemo slijediti ove nebeske staze, da li ćemo slijediti ove zemaljske staze, kako mi sebi postavljamo put u životu, da li je to naša duhovna baza, da li je to naša materijalna baza, znači da li mi slijedimo božansku prirodu ili slijedimo svoju inferiornu prirodu. To je recimo nešto što, što će Yi Jing odgovoriti na jedan put proučavanja ili pronalažanja svoje unutarnje i nevidljive snage u jednoj situaciji ili u jednom odnosu nije ono što kaže Bakti Vikaš kaš vidim da si patio u prošlosti <laughs> vidim, vidim da, ćeš... <laughs> da pratiš u sadašnjosti vidim da ćeš patiti u budućnosti ok mislim poneki puta kad ljudi postavljaju takva nekakva jako generalna pitanja ti stvarno dobiješ takav odgovor ne znači da mulješ nekoga nego mm. kakvo je bilo pitanje takav dobiva odgovor ali ovo ovo je nešto posebno znači imaš taj odnos imaš taj odnos između između pitača i između kozmosa što je u ovoj situaciji najbolje da učinim, pa možda mi se čak i nekakav odgovor ili nekakav put ne svidi, ali je ispravan. Mm. Jel? Tako da, znači, mi imamo te, imamo to, a, a, imamo principe zapravo aktivnog ponašanja, kretanja ka cilju, povlačenja od kretanja ka cilju i imamo čekanje. To su ti principa. Znači, imaš aktivno ponašanje, povlačenje od cilja i čekanje ili ne djelovanje. Ono što je interesantno kod Yi Jinga, da on najčešće a, a, daje ovaj, a, a, ovo rješenje, a, a to je povlačenje ili kretanje od cilja. Povlačenje ili kretanje od cilja ne znači odustajanje, ne znači bijeg, nego povuci se, pogledaj prvo sa druge strane, mm. da. Jer ako ti ja kažem aktivno ponašanje odmah, ovo je cilj, mm -hmm. ovo je rješenje, u određenim situacijama to u može biti tako. Baš se moraju uh, atribucije položiti. Ali da bi mi dobili odgovor na određeno pitanje, znaš kako se ona kaže, prespavaj noć, da, da, da. jutro je pametnije od dana, da. uh, uh, jutro je pametnije od noći ili strpi se ovaj tjedan ili nešto, znači određeni odmak. E, kada postoji odmak, pogotovo kada mi sebi postavljamo određeno pitanje, onda nama odgovor stvarno sjeda. Onda mi onda nama odgovor stvarno sjeda. To znači da smo sada postali spremni. Neki put ćeš dobiti odgovor čekanje. Moraš čekat, nemoj djelovat, ali nije tamas. Razumiš, nije ono neznanje. Nego, da, jednostavno okay, nije vrijeme. Nije vrijeme, mm. jednostavno sačekaj da bi krenuo prema pravome cilju. Ili moram sa mužem razgovarati, moramo ovo raščistiti. Ali iđin će ti doći odgovoriti nije vrijeme. Mm. Nije vrijeme. I sad mi dođemo i idemo razgovarati, čak i da smo 100% u pravu. Idemo razgovarati sa osobom u određenom problemu u trenutku kada ona apsolutno nije spremna. Ok, sad mi možemo filozofirati. Ali čekaj, bogati, možda neće biti spremni ni za godinu dana. No da, e sada je pitanje one, onog našeg duhovnog puta ili neke etike da li sam spremna čekati ili da li ima smisla onda opet postaviš pitanje jel mm -hmm. ili se može raditi u kombinaciji recimo sa, ovoga, sa tarotom znači da li je sada pravo vrijeme da se rješava taj problem ili taj odnos jer neki puta nekakav problem koji mi rješavamo u ovom trenutku bit će dobar bit će odličan u drugom trenutku ako se počne u pogrešno vrijeme može imati potpuno suprotan odgovor fantastična da naravno da se razumijemo kod nekih ljudi pogotovo socijalni odnosi ili nekakve baš vrlo teške kompleksne karme mi možemo vidjeti da će nam i jing je, uh, odgovoriti uh, dobit ćemo ono odgovor ovo moraš rješavati možda nije povoljno vrijeme ali trebaš ga riješiti zašto zato što ona druga strana je kompletno onom stranu materije neki ljudi se uopće ne mijenjaju da. Neki ljudi će uvijek biti u nekoj određenoj energiji pa onda bolje da ga rješavaš sada, nego da ga rješavaš za deset da, godina da, da, za deset vreme, godina. Čekaš, Kako da, je? Tako da ovoga, uh, ono što Yi Jing zapravo nas želi učiti, to je da ne postavljamo ne toliko da ne postavljamo pitanje više da ne djelujemo impulzivno. Mm. to je ona a, u redu to ono ne bih ne? Ne bi htio, bi htio pret, pretjerati da kažem to je ono najvažnije ali jedno od najvažnijih aspekata strpljen, zapravo kada spašen. radimo, tako je strpljen spašen znači znati u određenom, u određenom trenutku Znači, da li ćemo dobiti savjet da se, ne znam, povučemo iz društvenog fizičkog, psihološkog polja uh, da, ili, ne znam, da ne zaboravljamo osnovnu, osnovnu istinu o, o svijetu, o životu, znači o tim promjenama plime i osjeke, mm -hmm. naših emocija, naših želja. Znači, zato je odmah na početku smo rekli da svoje vrste devinacija stvarno zahtijevaju jedan, uh, jedan jako ozbiljan, vrlo iskren, vrlo iskren princip. To je nešto što recimo, to je nešto što sam ja nekako naučio iz tog Jinga Ja sam ga radio isto tamo negdje 98. i radili smo ono ima što je sistem tri novčića i tako da, da, dalje. Da. Ali recimo ovaj karte. sistem, da tako je, ali recimo kroz ovaj sistem. Jesu bili ovaj... neki štapići svoje vremeno? Bilo sve, je i štapića, to si to si će, bilo je ne. svega, ali recimo i ovaj sistem kroz karata neki ga ne vole e, zato što su više na, tradicionalisti e. da pa možda nije nekakva nije nekakva najdublja e, nemaju nekakvu ono najdublju drevno, da, e. impresiju, ali zapravo ako mi, ako mi shvatimo da je svaki e, e, svaki od ovih elemenata od ovih atribucija kao i u tarotu kao i u runama, da je to doslovce jedna, ena energetska i astrološka preslika kozmosa mm. koji se zapravo manifestira na jedan fantastičan način, mi ćemo shvatiti da nema zapravo razlike ako smo dobri, ako smo vješti u tome, hoćemo li bacati kamenčiće, hoćemo li bacati novčiće, pa kao i rune. Rune možeš samo ovako baciti, a možeš i gledati na sasvim drugačiji, na sasvim drugačiji način. To sad jako ovisi o čitaču, ovisi o pitaču ovisi o toj energiji znači da li živiš da li živiš to što uh, ovoga, ili se to evo, malo da ti otvorim sebi, drugima i tako dalje ili smo se mi posvetili ili smo se mi posvetili tome ovoga, tome radu tako da, Super. to ti je to ja bih rekao ovako za kraj da je čekanje u mnogim situacijama uh, zna biti jedino mudro ponašanje, a neki puta akcija može biti najmudrije i najbolje ponašanje da bismo zaštitili sebe ili da bi u nekoj akciji stvarno napravili promjenu mm. to je to je yijing. Hvala ti puno Nema način. Još jedan izvrsan podcast do nekog sljedećeg puta sve najbolje Može hvala Može. puno evo hvala i tebi na pozivu pa se, ja se nadam uskoro opet vidim Može